Dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Kao što možete primijetiti, prebacili smo se na hrvatski zato jer sam se vratila u Hrvatsku i trenutno se nalazimo u Dubrovniku. Ćao! Ćao! Uglavnom prebacila sam se na hrvatski zato jer ću biti ovdje i vlogat ću ovdje i smatram da će biti puno lakše snaći se pošto sam okružena Hrvatima. Tako da vidjet ćemo kako da bude bilo. Idemo sad lagano van prošetat po Dubrovniku, prvi put sam ovdje, pa idemo vidjeti šta ima, naravno sve ćemo snimiti, sve ću vam pokazat i idemo. Kako prži ovdje vonjara. Da vidimo gdje radi. Lagarini pije se pivica, uživa u pogledu. Ali kaže Damir da je vrijeme da krenemo dalje. Idemo dalje ti. Idemo dalje. Ovo ti je grad. Grad. Ovo ti nije stari grad, ovo ti je grad. Grad. Dubrovčani koji ti bubnjaju. Ovo mi se sviđa. Mamac. Idemo tamo? Idemo u uličice. Idemo na Bunićevu poljanu. I onda? Gdje su Dubrovčani? Fantastično. Tu si radio? Još malo, na desno. Evo, samo gdje je velika televizija. A, big screen. Da, da. Gdje smo? U Miražu. U Miražu. Na bivše mjesto rada. Tu su ti kolege? Tu su mi kolege i prijatelji. Prijatelji, bivši kolege. Fantastično, lijepo opušteno i hladno unutra jer vani je goriona. A ovdje je Staropramen. A ovdje je Staropramen. Cheers! Slonča. Malo prođirat ćemo ovdje gore. Idemo u uličice. To isto nekad je. Svašta nešto. A tamo ti ono, tamo je dobro što ranije, znaš, gore, u 11 sati mi ključ u glavu. Reci nam, šta jedemo danas? Osim pive? Dubrovačku picu. Dubrovačka pizza. Yeah. Mamaš. A few moments later. I pizza se pojela. Di su konobari? Konobari su. Pune Mašu, beštek, tata. I pizza je bila fenomenalna. Ako ikad dođete u Dubrovnik morate doći ovdje i papati nešto fino. Naravno. To Dubrovnik pizza. Dubrovnik pizza, naravno. A sad je vrijeme za pivce.
Topi će se slikati. Ko topa? Kod Topa. Što nije top u Baški? Nema, šordi Topa. Svaki grad ima svog topa. Topa. O, vidi topa. Joj. Idemo na Vidikovac. Da. Tek toliko da se razumijemo. Da. Tek toliko da se razumijemo, karta dođe 300 kuna, tako da pazite što radite. Idemo na žičaru. Dubrovnik žičara, da. Da. To jest na kako se zove mjesto? Sreće. Imamo predivan pogled odavdje. Ide za najljepšu zastavu na svijetu. Prijari. Hrvatski Banjak. Ali jeste mi popust dobili? Imamo i popusta, Da. ali pazi ovo, 2 velike točine, 104 kune, frende. Uskoro počinje utakmica, idemo gledat Hrvatsku kako igra.